Predraga braćo i sestre, s ovim dokumentom proglašavamo postojanje i poslanje Crkve Isusa Krista svega svemira. Kroz ove godine, preko knjiga, zapisa i propovijedi, obznanili smo vam ono što su nam Bog i njegova sredstva objavili. Radi se o jednom velikom božanskom planu spasenja svega svemira. Na ovoj stranici pronaći ćete sve što vam je potrebno da biste shvatili o čemu se govori. Ovdje se ograničavamo da bismo saželi neke temeljne točke koje su u temelju hoda i poslanja Crkve Isusa Krista svega svemira. Evo sažetka onoga što nam je bilo objavljeno. Postoji presveto trojstvo, Otac, Sin i Duh Sveti. Jedini i pravi Bog koji je stvorio svemir. Bile su nam otkrivene etape povijesti čovječanstva i Božje intervencije kroz tisućljeća u korist njegove djece. Postoje tri svemira, visoki svemir, srednji svemir i niski svemir. Svaki od njih nastanjen je ljudima koji su naša braća, stvorena poput nas na sliku i priliku Božju. Oni žive na vrlo različitim planetima. Zemlja se nalazi u niskom svemiru. Bili su nam objašnjeni izdaja Lucifera i pobunjenih anđela, kao istočni grijeh počinjen od jednog dijela čovječanstva sa razornim posljedicama koje su oba događaja proizvela. Na početku Bog nije stvorio samo jednog muškarca i jednu ženu, nego razne parove koji su tvorili jedan mali narod, prvu jezgru čovječanstva. Pokazao im je postojanje Lucifera i zamolio svakoga da odabere komu će služiti, Bogu ili Luciferu. Odgovor praroditelja nije bio jednodušan. Neki su odlučili služiti Bogu i ostati mu vjerni. Iz toga nisu počinili istočni grijeh. Od tih praroditelja rođena su čovječanstva vjerna Bogu, koja nastanjuje visoki svemir. Drugi su bili neodlučeni i od njih proizišla čovječanstva srednjeg svemira, kojega, iako se nisu otvoreno pobunila protiv Boga, ostala su povučena i nesigurna između dobra i zla. Treći su na kraju odbili služiti Bogu, te su odabrali u različitim najznama Lucifera, rađajući tako buntovna čovječanstva niskog svemira. Praroditelji sa zemlje su otišli dalje sve do stvaranja saveza s Luciferom, posvećujući mu svoje prvorođence. Stoga je zemlja od samoga početka bila planet koji je u najvećem neprijateljstvu prema Bogu i najmanje evoluirala od svoga stvaranja. Upravo na zemlji Lucifer je oduvijek koristio svoju najveću moć. Nakon istočnog grijeha čovječanstvo se je podijelilo, raspršilo po raznim planetima i raznim svemirima, odvojeno često nepromostivim distancama. Međutim, Bog je praroditeljima obećao spasitelja. Isus Krist, Sin Božji i Spasitelj, utjelovio se na zemlji, neprijateljskom planetu koji je daleko od Boga, ali blizak Luciferu. Ovdje je umro i uskrsnuo kako bi uništio Luciferovo djelo, te uspostavio novi savez između Boga i čovječanstva. Otkupljenje koje izvršio Sin Božji proširilo se na cijeli svemir, pošto cjelokupno čovječanstvo treba biti povraćeno Bogu po Isusu Kristu. Stoga će cjelokupno čovječanstvo prisutno u svemiru trebati izabrati između Isusa Krista i Lucifera, između Boga i idola.
Na kraju vremena Isus će se vratiti u slavi kako bi sudio žive i pokojne, te okupio oko sebe svoj narod. Svi oni koji mu budu vjerni, bez obzira kojem planetu pripadali, bit će uvedeni od Isusa Krista u novo stvaranje, gdje će konačno biti slobodni od zla, tvorit će zauvijek jedno jedino čovječanstvo, kako je trebalo biti od početka. Bog će biti sve u svima. Isus Krist je utemeljio na zemlji svoju crkvu u koriste svega svemira. Onako kako je Isus bio rođen na zemlji da bi spasio cjelokupno čovječanstvo, tako je na isti način bila utemeljena crkvama na zemlji kako bi kraljestvo Božje proširila na sav svemir. Crkva, prva stanica kraljestva Božjega, bila je pozvana navještati spasenje ne samo čovječanstvu na zemlji, nego i u cijelom svemiru. Naime, osim čovječanstava vjernih Bogu od početka, ostala čovječanstva bila su u neznanju glede spasiteljskog dijela Isusa Krista. Ostajala su u tami i u patnji, pritisnuta djelovanjem zla. To je bio veliki plan Boži o kojem govori sveti Pavao apostol u poslanici Efežanima, uglaviti u Kristu cjelokupni svemir. Isus je otvoreno govorio svojim apostolima o postojanju druge braće u svemiru, poučavao ih glede toga prije i nakon svoga uskrsnuća. Rađajuća crkva bila je praćena od čovječanstava vjernih Bogu iz visokog svemira, koja su opremljena prikladnim sredstvima i spoznajama noseći navještaj spasenja svim nastanjenim planetima. Crkva je bila pozvana dati svoju raspoloživost za Božji plan i sveopće poslanje bi brzo započelo. No, nije bilo tako. Kulturna zaostalost tog vremena, sumnje, strahovi, prve podjele unutar same crkve, nisu polučile jednodušan odgovor. Bog je poštivao odabir crkve, dajući joj vrijeme da dođe do zrelosti. Tijekom stoljeća Bog nije prestajao davati predstavnicima crkve i pojedincima znakove postojanja života u svemiru. I same apostole su posjetila braća iz visokog svemira. Unatoč tom sveopće poslanje crkve na zemlji nikada nije započelo. Naprotiv, crkva je sve više ograničila svoje djelovanje samo na zemlju, iako je poznavala od početka stvarnost svemira. Sa 20. stoljećem i velikim jubilejom u 2000. godini, Bog je jako ubrzao svoj plan kako bi poveo cjelokupno čovječanstvo Isusu Kristu. Služio se sredstvima i posebnim događajima, počevši od velikih ukazanja Blažene Djevice Marije u Fatimi i u Međugorju, gdje se još uvijek ukazuje. Nastavio je pozivati službenu crkvu u njezinim različitim vjeroispovijestima da proglasi postojanje ljudi u svemiru te da se stavi na raspolaganje Božjim planovima. Ciljem navještaja spasenja svim narodima svemira. Do danas se ništa od svega toga nije dogodilo i službena crkva se nikada nije očitovala. Bog je stoga odlučio drugačije providjeti. Iz tog razloga u 2004. godini Bog je stavio službu tri izvanredna sredstva, centralnu jezgru, anđele i braću vjernu Boga i svemir. O njima smo više govorili i stoga vas iznova upućujemo na ono što je objavljeno na ovoj stranici. Nadodajemo samo da izvanredna sredstva
osobito centralna jezgra, vrše ono što bi trebala vršiti crkva na zemlji. Oko ovih sredstava će se sjediniti svi oni koje Bog poziva u ovom vremenu te svjedočiti Isusa Krista sve do nakraja svemira. Svaki čovjek koji živi u svemiru znaće da je dijete Boga Oca po Isusu Kristu u Duhu Svetom. Ništa više neće moći spriječiti da se to dogodi, jer je Bog tako odlučio. Načelo tri izvanredna sredstva Bog je postavio svetog Mihaela Arkanđela, pokazajući ga kao preteču drugog Isusova dolaska. On je na čelu Božjeg naroda kako bi ga sabrao sa svih strana svemira i doveo Isusu Kristu jednom pastiru. Ovim sredstvima se suprotstavljaju Lucifer i njegovi saveznici. Ovo će suprotstavljanje postati sve jače. U godini 2012. bilo je posebno. U njoj je Bog dao čovječanstvu zemlje, osobito crkvi, zadnju mogućnost da odluči prihvatiti poslanje evangelizacije svemira. Bog je čekao da Papa konačno da navještaje o prisutnosti života u svemiru, te da se kršćani probude i postanu svjesni svoje odgovornosti glede čovječanstva svega svemira. Bog je dao još jednu godinu. Kroz cijelu 2012. godinu Duh Sveti je neprestano djelovao u crkvi i pojedincima, od kojih je očekivao odgovor. Takav odgovor nije nikada došao. U 2013. godini Bog je dodijelio misli o evangelizaciji svemira vjernim čovječanstvima. Počevši od 2013. braća iz svemira vjerna Bogu prošla su srednji i niski svemir noseći svugdje navještaj spasenja po djelovanju Isusa Krista, te krsteći cjelokupne narode u ime presvetog trojstva. Njihovo djelovanje je bilo praćeno djelovanjem anđela i centralne jezgre. Njihova misija se završila u 2017. godini. Tako se u svemiru stvorio jedan narod koji prepoznaje trojedinog Boga kao jedinog i pravog Boga, te prihvaća Isusa Krista kao Sina Božjeg i Spasitelja. Ovaj narod je živ i djelotvoran. U 2018. u trojstvenoj sili Božjoj započela je evangelizacija zemlje. S njome je također započela faza koja neposredno prethodi slavni Kristov dolazak. Zašto je evangelizacija zemlje? Stoga jer je to najkompleksniji i najproblematičniji planet u cijelom svemiru. Naime, iako je bio posvećen od Isusa Krista i unatoč prisutnosti kršćana, zemlja je ostala u osnovi poganska. Veliki dio tog čovječanstva je odbio i nastavlja odbacivati Isusa Krista, služeći mnogim idolima iza kojih se skrivaju đavli koji bjesne na tom planetu. A razina do koje su dosegle laž, idolatrija, surovost je postala alarmantna. Unatoč svemu, kroz ove se godine također i na zemlji stvorio jedan narod koji je prihvatio Božji plan uglavljena u Kristu svega svemira i koji se stavio na raspolaganje svima onima koji žele ići ovim putem. To je novi narod, to jest otvoren Božoj novosti, koji se trudi nadići svaku podjelu između kršana te između svih sinova Božih. To je jedan narod u Božjem narodu,
usko sjedinjen sa tri izvanredna sredstva i sa svom braćom koja vjeruju u trojedinog Boga i vjerno mu služe na zemlji i u svemiru. Na Dan duhova 2016. Duh Sveti je sjedinio ovaj narod sa zemlje s narodom prisutnim u, narodima prisutnim u svemiru, da bi od njih napravio samo jedan narod, bez ikakvih barijera i podjela u duhu. Ovaj narod prisutan na zemlji i u svemiru bio izričito pokazan od samoga Isusa i od blažne Djevice Marije kao crkva Isusa Krista svega svemira. Kao članovi centralne jezgre mi vam navještamo i svjedočimo prisutnost i djelovanje ove crkve. Crkva Isusa Krista svega svemira prikazuje se Bogu po bezgrešnom srcu Marijinu, sve dok sve stvoreno ne bude uglavljeno u Isusu Kristu. Živi kozmičku pedesetnicu, to jest podlaže se Božjem autoritetu i zakonima duha, sve dok cjelokupno čovječanstvo svemira ne bude sjedinjeno u Duhu Svetom i ne formira samo jedan narod. Zrači trojstvenu silu na čovječanstvo i na sve stvoreno. Čeka i priprema slavni Hristov dolazak da bi s njim ušla u novo stvorenje. Prepoznaje i proglašava blaženu Djevicu Mariju, kraljicu i majku svega svemira, i živi u jedinstvu s njezinim srcem. Navješta smrt Gospodinovu i proglašava njegovo uskrsnuće, živo sjedinjujući u eukaristijskoj žrtvi. Trudi se živjeti prema tri stupa kraljestva Božega. Prvi, prikazanje života Bogu po bezgrešnom srcu Marijinu. Drugi, bezgrešnost ili cjelovitost života. Treći, sveopće zajedništvo. Prepoznaje i prihvaća tri izvanredna sredstva te živi s njima u zajedništvu, što je nužan uvjet za sveopće zajedništvo. U zaključku, crkva Isusa Krista svega svemira nije zatvorena u samu sebe. Nasuprot, želi učiniti svakog čovjeka dobre volje, dionikom moćne milosti koju Bog izljeva u ovom vremenu na sav svoj narod u svemiru. Ova crkva se ne suprotstavljava nikomu. Uvijek je spremna dati razlog nade koju posjeduje svima onima koji traže pojašnjenje, no ne ulazi u besplodna diskusija. Živi u miru sa svima i sve ljubi Kristovom ljubavlju. Neprekidno moli za žive i pokojne, za prijatelje i neprijatelje da što prije dođe Kraljevstvo Božje. Tko god želi biti članom ove crkve i upoznati programe, pronaći će na ovoj stranici ono što mu je potrebno. Moći će posjećivati naše kuće svetišta u kojima se sinovi Božji susreću kako bi podijelili jednostavan i bratski život te zajedno napredovali prema novom stvaranju. S naše strane trudit ćemo se uključiti vas u sve ono što nam bude objavljeno. Blagosivljamo vas od srca i pratimo prikazanjem našeg života bratskom ljubavlju. Tomislav Vlašić i Stefanija Katerina. 20. svibnja 2018. Svetkovina duhova.